Što za mene znači fotografija? Davor Dretar Drele. Fotografija je super stvar. Fotografija je način na koji čak i oni koji nisu talentirani za slikanje mogu proizvoditi prekrasne slike koje traju vječno. Ja osobno nisam baš nešto talentiran za fotografiju, ali zato izvanredno kvalitetno slikam rođendane, tulume nekakve. Fotografiju najčešće koristim kao jedan dobar svjedok vremena, budući da se na nekim tulumima u principu ne sjećam što se sve radilo, pa fotografija jako dobro dođe.